Dobar dan. Danas lomimo svjetlost pomoću optičkih instrumenata i to u najjednostavnijim i najsloženijim. Krenimo. Naše oko je vrlo složen i osjetljiv optički instrument. Pod pojmom oka često se podrazumijeva očna jabučica. Nju obavijaju tri ovojnice: bjeloočnica, žilnica i mrežnica. Bjeloočnica na prednjem dijelu oka prelazi u prozirnu rožnicu. Svjetlost ulazi u oko kroz rožnicu. Iza rožnice nalazi se leća. Najveći dio loma svjetlosnih zraka odvija se na granici između rožnice i leće. S prednje strane žilnice nalazi se šarenica. Ona može biti različito obojena, te se automatski širi ili skuplja ovisno o količini upadne svjetlosti. U sredini šarenice nalazi se otvor, zjenica. Šupljina očne jabučice ispunjena je staklovinom. Na stražnjoj strani mrežnice nalazi se žuta pjega i slijepa pjega. Žuta pjega jest mjesto bogato vidnim stanicama. Ako slika pada na nju, sliku vidimo jasno. Problem nastaje kada slika ne pada na žutu pjegu. Slijepa pjega je mjesto gdje izlazi vidni živac iz oka. Očna leća je konvergentna leća, te daje realnu, obrnutu i umanjenu sliku promatranog predmeta na mrežnici. Slika i bliskih i dalekih predmeta na mrežnici je oštra. Kako je udaljenost mrežnice od leće stalna, pri promjeni udaljenosti predmeta od leće mora se promijeniti žarišna daljina leće. Leća to može napraviti zbog prilagodbe oka, a to je upravo sposobnost leća da uvijek daje oštru sliku bez obzira na udaljenost predmeta od nje. Oko se može prilagoditi na takozvanu blisku točku za koju se uzima da je udaljenost 10 cm od oka i na daleku točku koja je neizmjerno udaljena za normalno oko. Udaljenost na kojoj oko bez velikog naprezanja može vidjeti sitne predmete naziva se daljina jasnoga vida, te ona za normalno oko iznosi 25 cm. Najčešće su mane oka kratkovidnost i dalekovidnost. Sami nazivi upućuju na mogućnost stvaranja slike. Kratkovidno oko je neznatno izduženo, odnosno kratkovidne osobe jasno vide detalje predmeta koji se nalaze na manjim udaljenostima. Problem nastaje kod gledanja predmeta koji su im daleko. Zato kažemo da kratkovidne osobe vide na blizu, a ne vide daleko. Dalekovidno oko je neznatno prekratko. Ono zato ne vidi jasno predmete koji su na manjim udaljenostima. Kod kratkovidnog oka slika udaljenog predmeta pada ispred mrežnice, umjesto na nju. Takve slike ne vide se oštro. To se događa jer je njihova očna jabučica preduga. Kratkovidnost se ispravlja, odnosno slika će nastati na mrežnici ako ispred oka stavimo divergentnu leću odgovarajuće jakosti. Riješimo i prvi primjer. Čovjek vidi jasno predmete na udaljenosti od 5 metara. Opišite koja će mu leća omogućiti da jasno vidi predmete na udaljenosti od 20 metara. Odredite jakost potrebne leće. Na početku opišimo koja će mu leća omogućiti da jasno vidi predmete. Kako čovjek jasno vidi predmete samo na udaljenosti od 5 metara, to znači da je kratkovidan i da mu trebaju divergentne leće. Zapišimo sada zadane veličine, te veličine koje trebamo izračunati. Znamo da divergentne leće daju virtualne slike predmeta,
te je predznak udaljenosti slike od leće negativan. Zapišimo sada jednadžbu leće. Uvrstimo zadane veličine te računamo žarišnu daljinu. Ona iznosi minus 6,67 metara. Sada odredit ćemo i jakost potrebne leće. Uvrstimo poznatu veličinu te računamo. Možemo zaključiti da kratkovidna osoba treba upotrijebiti leće jakosti minus 0,15 dioptrije. Kod dalekovidnog oka, ako se predmet nalazi na udaljenosti jasnog vida za normalno oko, slika tog predmeta neće ni uz maksimalnu prilagodbu oka biti na mrežnici već iza nje. Takve slike ne vide se oštro. To se događa jer je njihova očna jabučica prekratka. Dalekovidnost se ispravlja, odnosno slika će nastati na mrežnici ako ispred oka stavimo konvergentnu leću odgovarajuće jakosti. Riješimo primjer 2. Dalekovidna osoba ne može oštro vidjeti predmete koji su od oka udaljeni manje od metra. Odredite jakost leće koju dalekovidna osoba treba upotrijebiti da bi mogla jasno vidjeti na udaljenosti od 25 cm. Zapišemo zadane veličine, te veličine koje trebamo izračunati. Udaljenost predmeta od leće odmah smo pretvorili u metar. Leća koja će se upotrijebiti treba dati sliku na istoj strani na kojoj je i predmet. Prema tome, slika na udaljenosti 1 metar je virtualna. Tada je B jednako minus 1 metar. Zapišemo jednadžbu leće. Uvrstimo zadane veličine te računamo žarišnu daljinu. Ona iznosi 0,33 metara. Odredimo i jakost leće. Uvrstimo poznatu veličinu te računamo. Možemo zaključiti da dalekovidna osoba treba upotrijebiti leće jakosti plus 3 dioptrije. Veličina slike na mrežnici oka ovisi o udaljenosti promatranog predmeta. Slika je veća što je predmet promatranja bliži, jer je vidni kut što ga zatvaraju zrake svjetlosti veće. Što je vidni kut? Vidni kut je kut što ga zatvaraju zrake koje dolaze u oko s rubnih dijelova promatranog predmeta. Zbog toga bi za promatranje sitnih predmeta i detalja na predmetu bilo poželjno da se predmet nalazi bliže oku. Ali tu nastaje problem, jer naše oko sasvim blizu predmete ne može jasno vidjeti, jer se oko može prilagoditi na udaljenost približno od 25 cm. Kako i s čime to možemo ipak napraviti? To možemo postići povećalom ili lupom. Ako upotrijebimo povećalo, vidni kut povećavamo ne mijenjajući udaljenost predmeta od oka. Povećalo je najjednostavniji optički instrument. Njegova primjena je velika. Povećalo je konvergentna leća i to jaka konvergentna leća koja se stavlja blizu oka. Sigurno znate iz iskustva da je i predmet promatranja blizu samog povećala, odnosno da je udaljen tek nekoliko centimetara. Povećalom gledamo virtualnu sliku promatranog predmeta, zbog toga trebamo ga smjestiti tako da je predmet između žarišta i centra leće. Povećalo daje kutno povećanje m jednako d kroz f, gdje je d bliska točka jasnog vida. Pogledajmo pokus koji ste sigurno i sami isprobali igrajući se s povećalom.
Svi znamo da je mikroskop optički instrument koji možemo vidjeti i vrlo sitne objekte i detalje. Iz toga slijedi da sa mikroskopom možemo postići veliko povećanje. Povećalo ima povećanje oko 10, a mikroskop preko 1000. Mikroskopom povećavamo vidni kut pod kojim gledamo bliske sitne predmete. Prvi mikroskop je napravljen oko 1590. godine u Nizozemskoj, a sastoji se od kombinacije konvergentne i divergentne leće, te se koristio u medicini. Takvim mikroskopom prvi se poslužio Galileo u znanstvene svrhe 1610. godine. Razvoju mikroskopa doprinosi i nizozemski prirodoslovac Leeuwenhoek. Koristio je ručno izrađene mikroskope, te je prvi koristio mikroskop za promatranje mišićnog tkiva i bakterija. 1611. godine Kepler predlaže korištenje dviju konvergentnih leća. Takav sustav koristi se i danas. Pogledajmo skicirani mikroskop. Glavni njegov dio čine dvije konvergentne leće. To su objektiv, koji je relativno blizu predmeta. Objektiv je jaka konvergentna leća, odnosno leća male žarišne daljine, koju prilagodimo tako da predmet promatranja bude na udaljenosti tek malo većoj od žarišne daljine objektiva. I okular, kroz koji gledamo. Okular je konvergentna leća koja ima ulogu povećala. Na postolju se nalazi zrcalo, na koje upada svjetlost. Pogledajmo hod zraka svjetlosti u mikroskopu. Nacrtajmo dvije konvergentne leće, optičku os, leća bliže predmetu je objektiv, a ona bliže oku je okular. Prema tome, tako ćemo obilježiti i žarišta konvergentnih leća. Konstruirajmo, to znamo, sliku predmeta u objektivu. Kako konstruiramo sliku? Prisjetimo se. Konstruirat ćemo sliku pomoću dviju zraka. Prva zraka upada paralelno s optičkom osi, te se nakon prolaska kroz leću lomi i prolazi kroz slikovno žarište objektiva. Druga zraka prolazi kroz optičko središte leće, ne lomi se, odnosno prolazi kroz leću bez promjene smjera. Objektiv daje stvarnu, uvećanu i obrnutu sliku predmeta. Ta slika postaje stvarni predmet koji promatramo okularom. Ponovo konstruirajmo sada sliku predmeta y crtanu. Prisjetimo se kako sada konstruiramo sliku promatranog predmeta ako se predmet nalazi između leće i predmetnog žarišta okulara. Zrake svjetlosti koje upadaju od vrha predmeta nakon prolaska kroz leću razilaze se i ne mogu se sjeći. Ako sada produžimo lomljene zrake u suprotnom smjeru od njihova širenja, tada u sjecištu produžetaka biti će slika vrha predmeta. Kakva je slika koju daje okular? Slika je virtualna i uvećana. Povećanje mikroskopa je omjer veličina konačne slike i veličine predmeta. M jednako je y dvocrtano kroz y. Također, povećanje mikroskopa možemo izraziti i preko povećanja objektiva i povećanja okulara. Ako je povećanje objektiva y crtano kroz y, a povećanje okulara y dvocrtano kroz y crtano, te ako sada iz povećanja objektiva izrazimo veličinu predmeta, a iz povećanja okulara veličinu konačne slike i uvrstimo u početni izraz, slijedi, te nakon rješavanja dvojnog razlomka i skraćivanja dobijemo ovaj izraz. Možemo zaključiti da ukupno povećanje mikroskopa jednako je umnošku povećanja objektiva i povećanja okulara. Riješimo i treći primjer.
Žarišna daljina objektiva mikroskopa je 4 mm, a okulara 16 mm. Udaljenost između objektiva i okulara je 200 mm. Odredite udaljenost na kojoj se nalazi predmet od objektiva. Koliko je ukupno povećanje mikroskopa? Pri rješavanju ovog primjera najjednostavnije je početi računati od konačne slike. Znamo da slika treba biti na udaljenosti jasnog vida 25 cm od oka. Zapišimo sada zadane veličine. Veličine objektiva označit ćemo indeksom 1, a okulara indeksom 2. B2 je minus 25 cm. Zašto? Jer je konačna slika virtualna, odnosno udaljenost od okulara je negativna. Ovu veličinu pretvorimo u milimetre. Primijenimo sada jednadžbu Leče na okular. Uvrstimo poznate veličine te izračunamo udaljenost predmeta koji promatramo okularom. A2 jednako je 15,04 mm. Što smo izračunali? Izračunali smo udaljenost prividne slike promatranog predmeta koju daje objektiv. Pogledajmo na slici što je udaljenost objektiva i okulara. Obilježit ćemo to sa x. I kako možemo povezati udaljenost predmeta koji promatramo okularom s udaljenosti slike predmeta koju daje objektiv. Gledajući sliku, x jednako je b1 plus a2. Iz te jednakosti možemo odrediti b1, koji iznosi 144,96 mm. Na kraju, sada možemo odrediti položaj promatranog predmeta. Primjenjujemo jednadžbu Leče, ali sada na objektiv, te možemo izračunati položaj predmeta koji iznosi 5,17 mm. Možemo zaključiti da je promatrani predmet jako blizu objektiva, jer je A1 samo malo veći od F1. Odredimo još ukupno povećanje mikroskopa. Povećanje objektiva možemo zapisati y crtano kroz y, odnosno minus b1 kroz a1. Kada uvrstimo sada već poznate veličine, izračunamo da je povećanje objektiva minus 28,04. Također možemo odrediti i povećanje okulara. Uvrstimo poznate veličine. Povećanje okulara iznosi 16,62. Na kraju odredimo ukupno povećanje mikroskopa, koje iznosi minus 466,02. Kako bi opisali teleskop? Teleskop je optički instrument koji služi za promatranje jako udaljenih objekata. Prvu ideju o instrumentu kojim bi promatrali jako daleke objekte daje Becken, ali ne postoji pisani trag da je pokušao konstruirati takav instrument. Ta ideja se prenosi od 13. stoljeća. Prvi teleskop konstruira 1608. godine Lippershey kao kombinaciju konvergentne i divergentne Leče. Kada je Galileo čuo za taj instrument, sam ubrzo konstruira svoj teleskop i 1610. godine počinje pomoću njega veličanstvena proučavanja i istraživanja neba. Kepler kao njegov prijatelj sumnja u njegove zapise i rezultate. Galileo mu šalje jedan svoj teleskop i potakne Keplera da se sam počne baviti istraživanjem optičkih instrumenata. On predlaže teleskop koji se sastoji od dvije konvergentne Leče. Takav teleskop prvi je konstruirao Huygens 50 godina kasnije. Pogledajmo kako nastaje slika u astronomskom teleskopu. Teleskop također se sastoji od dvije konvergentne Leče. Jedna je objektiv, druga je okular. Obilježimo žarište. Što primjećujete?
Slikovno žarište objektiva podudara se sa predmetnim žarištem okulara. A gdje se nalazi predmet? Predmet se nalazi na beskonačno velikoj udaljenosti od objektiva. Objektiv, konvergentna leća veće žarišne daljine daje realnu, obrnutu i umanjenu sliku. Objektiv daje sliku u predmetnom žarištu okulara, koja postaje predmet okulara. Okular je također konvergentna leća, ali male žarišne daljine. Konačna slika je u beskonačnosti. Kvaliteta slike kod teleskopa ovisi o povećanju koje definiramo pomoću žarišnih daljina, objektiva i okulara. Iz izraza možemo zaključiti da će povećanje biti veće ako je objektiv veće žarišne daljine, a okular manje žarišne daljine. Ulogu objektiva današnjih najvećih teleskopa ima konkavno zrcalo. To su reflektorski teleskopi, koji se sastoje od konkavnog zrcala, malog ravnog zrcala i konvergentne leće. Konkavno zrcalo daje stvarnu sliku udaljenih predmeta. Ravno zrcalo, koje je postavljeno pod kutom od 45 stupnjeva s obzirom na optičku os objektiva, ima ulogu skretanja snopa svjetlosti prema okularu, odnosno konvergentnoj leći, koja služi kao povećalo, te daje realnu sliku. Prvi takav teleskop konstruirao je Newton. Kod konstrukcije jako velikih teleskopa potreban je veliki promjer objektiva. Zbog toga nije povoljno koristiti leću jer bi se ona zbog svoje težine lako deformirala. Zbog toga se kod velikih teleskopa koriste parabolična konkavna zrcala. Došli smo do kraja istraživanja nastajanja slika u optičkim instrumentima. Zabavimo se uz ove optičke iluzije. Možemo zaključiti kako je naše oko složen optički sustav koji se prilagođava okolini, ali nekada može doći i do pogrešne percepcije neke pojave. Evo za kraj nekih zanimljivosti o našim očima. Zjenica oka širi se čak 45% kada pogledate nekog koga volite. Oči prosječno trepću 17 puta u minuti, 14.280 puta dnevno i 5,2 milijuna puta godišnje. Oko može obraditi oko 36.000 bitova informacija svaki sat. Naše oko fokusira se na oko 50 stvari u sekundi. A od svih mišića u našem tijelu, mišići koji kontroliraju oči su najaktivniji. Svaka trepavica ima životni vijek od otprilike 5 mjeseci. Jedan od 12 muškaraca je slijep na boje, a oko 2% žena ima rijetku genetsku mutaciju koja im pruža dodatni konus mrežnice u očima i to im omogućuje da vide 100 milijuna boja. Pozdrav!